Postoji jedno loše djelo na koje treba upozoriti, a jedno dobro djelo ujedno koje čovjek ako uzme blagoli njemu. A to je upravo poštovanje prema roditeljima, a ako su preselili, da ih se insan sjeća u domu. Blagoli onome, to su vrata dženecka. Čuvaj ta vrata, svaku sadaku koju dadneš za svoga babu, svako prijateljstvo koje održavaš, zato što poštuješ svoga babu. Babo preselio, ti paziš njegove prijatelje. To je ogromno djelo. To je veliko djelo. Prije par dana sam gledao, muslimani, naši jedni čestiti su napravili kako bi čovjek trebao prema roditeljima. Kaže, nazvala jednog od mladića, mati njegova, i on joj ni na selam ne odgovara, nego kaže, šta hoćeš? Kaže Resulullah, nema grijeha za koji Allah ubrzava kaznu kako ubrzava radi neposlušnosti prema roditeljima. Nakon robovanja gospodaru, prvo što se od nas traži jeste da te ljude padaju. To su najbitniji ljudi u našim životima, naši očevi i naše majke. Ako su preselili, na seždi se sjeti, gospodaru smiluj im se. Dadni sadaku. Kaže, šta hoćeš mati, šta je? I vrlo ružno prema svojoj majci. Kaže, kad ću doći? Ne znam ni ja kad ću doći. I kaže, onda spusti slušalicu, ovaj njegov prijatelj nazva na telefon i kaže, priča s nekim, kaže, selamu alejkum mama, kako si, jesi li dobro? Ma ništa, nazvao te samo da te čujem kako si, da te čujem glas majčice. Ma neću još dugo, oko 9 sam kući. Treba li šta da ti ponesem usput? Jel ne, dobro, Allah imanet, salam alejkum. Spusti on slušalcu, kaže mu ovaj prijatelj njegov, kaže, volam, s kim to ti pričaš? Kaže, sa majkom mojom. Pa kaže, tebi je mati preselila prije 5 godina. Kako pričaš sa njom? Kaže on, da mi je živa mati, ovako bi sa njom pričao. Zaista je velika dova. Gospodaru, pokaži nam istinu i počasti nas da je slijedimo. Ja molim Allaha dželešanu da nas pomogne da se ukrasimo dobrim djelima, da nas zaštiti od svakoga zla i pomogne na svakome dobro. Amin, ja rahman rahim.